Zaista jedan vrhunski glazbeno-scenski spektakl sinoć prikazan u Kosači. U izradi ovoga projekta sudjelovalo je više od 150 ljudi, ali prije nego progovorimo o samom projektu, ja ću vas upitati za vaša osjećanja, evo i nakon izvedbe za vikend u Dubrovniku, sada i u Mostaru, kako se osjećate, kako ste zadovoljni? Pa osjećaje su pomiješane, da kažem tako, predivni su, emocionalni, doista. Činio sam ovo sve zbog ovih naših pjevača, kojih je oko 110 u zboru, i solista isto tako, koji slave 15 godina postojanja, kao i zbor promuzika, ali i zbor glazbene umjetnosti koji slavi 10 godina postojanja. I zadnje dvije godine sam mislio što napraviti za njihovu tu, da kažem tako, obljetnicu. Pa evo, dogodilo se ovo dijelo koje je išlo neki dan u Dubrovniku kao jedna predpraizvedba, statično, koncertno, ali je bila dobra, kako bih rekao, jedno veliko iskustvo za ovo što se dogodilo sinoć u Mostaru. Naravno, taj scenski korak koji smo radili ovdje zadnjih 15 dana, ljudi od opere kažu da se opera radi 4 tjedna intenzivno. Međutim, mi nismo imali vremena, a nismo tako ni profesionalci da bi radili 4 tjedna, jer niko od njih nije uposlen u operi, to jest u ovome zboru, jednom i drugom, nego su to ljudi koji rado dolaze na pjevanje. Tako da su ove probe trajale doista od 12 do 10 na večer. Kad smo počeli, nismo imali ono što se kaže ni 2 metra daske, ali evo, naši posjetitelji su mogli vidjeti sinoć šta se dogodilo. Već godinama ste u glazbi, ali kako ste se baš odlučili za ovu glazbenu formu, za operu, jer znamo kako opera nije svojstvena u Bosni i Hercegovini? Čujte, ja sam radio 9 oratorija, to je statično, većina je to ovi ljudi izvodila koji su prošli kroz ove zborove, naravno kako vrijeme odlazi i ljudi odlaze, novi dolaze, ali kad mi je Frante Marić prije 4-5 godina ponudio ovaj tekst, onda mi je nekako, da kažem tako, utrunio nešto u srce, u dušu, u mozak, nešto interesantno, ali pisati operu nisam nikad pomišljao, zato što je to nekako zahtjevno, jedno od najzahtjevnijih uopće glazbenih forma, ne samo scenski, ne samo orkestral, ne samo solistički, pjevački, nego i financijski. Ali eto, pretprošle godine, 2014. negdje u proljeće, to jednostavno iz mene krenulo i ja sam 8 mjeseci intenzivno radio uz sve druge obveze koje sam imao i došlo je to što je došlo. Zahvaljujem prije svega maestru Vrtačniku, Fedoru, koji je iz Novog Sada, koji ima svoj big band, koji mi je napravio lekturu. On je surađivao sa jednim profesorom iz Ljubljane i Beograda i oni su rekli da je to dobro i da i ja sam dobio, da kažem tako, volju, posebice kad je maestro Tarbuk vidio partituru, on je rekao da ovo je izvanredno. Ja kažem, maestro, da li bi ovo dirigirali? Kaže, da, kako ne, zagrlio je partituru. I to mi je dalo, evo, snage da sam na dobrom putu. I to se doista, evo, sinoć dogodilo sa svim emocijama. Mislim da su pjevači koji su amateri, ali su profesionalno to odradili, nekako dali cijeloga sebe u ovu operu, u ove uloge koje je bilo oko 20 solista, gdje je bilo 95 pjevača u zboru, u orkestru 45 ljudi. Doista svima zahvaljujem jer su doista svi dali svoj obol, nekako su unijeli cijeloga sebe u ovu operu. Jednostavno taj tekst je vukao i taj događaj i možda prvi put ta opera ovdje u ovim našim prostorima. Jednostavno nešto je povuklo da su oni, rekao bi, dali 110%. S obzirom na povijesnu priču koju opera Diva Grabovčeva nosi sa sobom, jesu li glazbeni motivi pretežito etno ili? Pa evo, budući da ta priča, taj događaj o Divi Grabovčevoj potječe iz naših strana, da kažem tako, iz Vrana planine, ja sam uzeo te motive koji se pjevaju u narodu oko Vrana planine prema Bugojnu, ali malo sam se spustio i južnije. Tako da se ti motivi ispreplitali između zbora, solista, orkestra. Ja vjerujem da je to i jedna dimenzija koja je, evo, malo više kod ljudi prihvaćena, jer negdje taj motiv ima u uhu naših ljudi. Bilo je tu i motiva koje su, ajmo reći, onako naslonjeni ne samo na domaći izričaj, kažem domaći izričaj, misleći i na sevdah. Pa kad se
kad dođe neki solista koji je, na primjer, iz tog, da kažem, miljeja, naravno da sam išao malo i to primaknuti. Sve to skupa, evo, ovi prostori naše Bosne i Hercegovine, gdje su ti motivi, a i sama radnja se dogodila tu, tako da je to svakom čovjeku, evo, nekako bilo blisko, meni se tako čini. I evo za naše gledatelje na kraju koji možda ne znaju koja je to poruka koju nam pronosi Diva Grabovčeva i tko je zapravo bila ta djevojka. Diva Grabovčeva je bila jedna djevojka koja, ja bih rekao da je to pojam slobode, pojam samodređenja. Volio bih da svaki narod, i bez obzira na boju kože i naciju i vjeru, da ima takvu jednu osobu koja drži do sebe, poštuje tvoje, traži da ti poštuješ moje, ja poštujem tvoje i iznad svega traži slobodu. Znači ja sam djevojka, ja sam osoba, udaću se kad se zaljubim. Mislim da je Diva išla 200 godina unaprijed, jer ljudi danas govore o toj slobodi, o samodređenju, o onome da ja sam izaberem ono što volim, znači poštivanje ljudske osobe. Evo, Diva je u tom pravcu, mislim, bila već davno. Hvala vam lijepa na izdvojenom vremenu za Ritam danas City televizije. Hvala vam.